Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujci. Sa zadovoljstvom, nakon dužeg vremena, u našem studiju pozdravljam saborskog zastupnika Hrvatske demokratske zajednice, ponosnog ratnika, potpredsjednika udruge specijalaca, jednog od ljudi koji je stajao u prvim redovima svojedobnih prosvjeda u Savskoj, gospodina Stevu Culeja, Stiva. Gospodine Culej, dobar večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer vama, dobro večer svim Hrvatcama i Hrvatima, vašim gledateljima, posebno onima koji su domovini vjerni, za domovinu spremni i koji se nisu dali prevariti sve ovo vrijeme. Malo prije smo evo na Z1 imali prilike čut bojnu Čavoglave Marka Perkovića Thompsona. Rekli ste da je osjećaj kod vas kada gledate, doduše samo kod nas se to vrti, tu pjesmu, isti kao prije 26 godina. Kako to mislite? Pa pjesma Marka Perkovića Thompsona je svetinja za svakog hrvatskog branitelja, sudionika Domovinskog rata, koji je čuo tada iste osjećaje i sada budi ta pjesma u svakom od nas. A oni kojima smeta, nek si prevede kako hoće. Neka pati koga smeta. Kasnije, za nekakvih 20 minuta, očekujemo i uživo javljanje iz Ministarstva hrvatskih branitelja, gdje nas čeka ministar hrvatskih branitelja, general Tomo Medved i naš kolega Igor Petrović. A sada ajmo na uvodni prilog. Najdulji, najveći prosvjed u hrvatskoj povijesti bio je onaj u Savskoj. 555 dana je trajao, prošle su točno 3 godine od tog prosvjeda. Trg gdje je sada Ministarstvo hrvatskih branitelja, zove se Trg Nevenke Topalušić po hrvatskoj heroini koja je prvo ostala invalid u Domovinskom ratu, onda i dala život za ideale svojih suboraca prosvjedujući protiv zloglasnog režima Zorana Milanovića, Ostoja Rankovića i ekipe. Đuro Glogoški i njegovi dečki bili su u petak, naravno i kamere Bujice bile su na Trgu Nevenke Topalušić. Pogledajmo. Na Trgu Nevenke Topalušić u petak je obilježena 3. obljetnica najvećeg i najduljeg prosvjeda u povijesti suvremene Hrvatske. U Savskoj 66 na adresi koja je sada promijenjena u čast imena hrvatske heroine, naši branitelji prosvjedovali su čak 555 dana. Da je moj muž živ, ja mislim da bi on svakog podragao po ruci, jer je on cijenio ljude, cijenio branitelje i sve one koji su bili istinski hrvatski branitelji. Za razliku od mandata Milanovićevog liblinga Peđe Matića Freda, kada su vrata ministarstva bila zatvorena za branitelje, promjenom vlasti i dolaskom generala Medveda, dijalog je uspostavljen. 3 godine nakon početka jedinstvenog prosvjeda u novijoj hrvatskoj povijesti, puno toga se je promijenilo. Pored uvjeta o kojima je govorio Đuro, ima jedan koji je na određeni način i prouzročio i prisilio hrvatske branitelje na prosvjed, a to je poniženje i izostanak dijaloga. Svi se dobro sjećamo koliko puta mi predsjednici udruga smo tražili razgovor. Taj razgovor je, nažalost, izostajao. I ne samo da je razgovor izostajao, nego svi problemi o kojima smo govorili su poricani, da oni ne postoje, da smo mi ispolitizirani, da ne govorimo istinu. Taj jedinstveni prosvjed koji ima i svoju žrtvu, našu heroinu, našu Nenu, kojoj smo, evo ovdje, ispred Ministarstva hrvatskih branitelja podigli ovaj lijepi spomen obilježje kao podsjetnik i nas koji danas radimo u Ministarstvu hrvatskih branitelja i oni koji će doći poslije nas, da je jednom
bila politika koja nije željela razumjeti ljude koji su najzaslužniji za slobodu domovine. Jedan od najvažnijih razloga za prosvjed bio je zahtjev za donošenjem zakona o hrvatskim braniteljima. Naš zakon koji daje odgovor na niz pitanja prošao je prvo čitanje u Hrvatskom saboru, prošao je odbore jednoglasno u Hrvatskom saboru, prihvaćen je zahvaljujući cjelokupnoj vladi Republike Hrvatske na čelu sa premijerom gospodinom Andrejom Plenkovićem. Zakon sada čeka drugo čitanje, a kada se donese, nastavit će se pritisak da u budućnosti ima ustavni status i branitelji sigurno od toga neće odustati. I ono što sigurno možemo poručiti hrvatskim braniteljima, to je da ćemo ustrajati na onome što smo započeli. Novim zakonom o hrvatskim braniteljima bitno će se popraviti status nezaposlenih branitelja kao i obitelji umrlih i nestalih. Godinama su se hrvatski branitelji prikazivali kao paraziti ovog društva, a nažalost nikada se nije vodilo računa o njihovom stvarnom stanju. Do sada su ta prava ostvarivali uglavnom stradalnici Domovinskog rata. Hrvatski branitelj nije imao nikakvo pravo. Čak što više, hrvatski branitelji bili su ti koji nisu imali niti prednost pri zapošljavanju jer se nisu izvršavale zakonske obaveze. Poseban odnos gradi se prema pripadnicima HVO-a koji su također dio jedinstvene populacije hrvatskih branitelja jer se Hrvatska branila i u Bosni i Hercegovini. Mi smo u 2017. godini osigurali 200 milijuna kuna više nego što je to bilo u prethodnoj godini. Proračunska sredstva potrebna za provedbu novog zakona su bila osigurana već u ovoj godini. I svi oni koji pokušavaju obmanjivati da će koštati ovoliko ili onoliko, mi imamo izračune koji pokrivaju realizaciju svih naših mjera. Iz kuloara smo uspjeli doznati da ima i određenih kritika na zakon, jer se iz njega izbacuju neke vrlo bitne stvari. Branitelji naime traže da se pročešlja registar i da se uvede evidencija agresora na Republiku Hrvatsku. Također, žele biti zakonom zaštićeni od mogućeg isporučivanja Srbiji i drugim državama. Sigurno da se povijest ne može mijenjati. Na Hrvatsku je izvršena agresija tih 90. godina. Točno se zna tko je agresor, a tko je žrtva. Svi oni koji imaju drugačije stav i mišljenje mogu to imati, ali ne mogu sjediti u institucijama Hrvatske države i imati takav stav i mišljenje. Radom ministra Medveda najveći dio braniteljske populacije je zadovoljan, no i dalje ostaju primjedbe na HDZ-ove koalicijske partnere SDSS i HNS. Vidimo da je problem kada smo u zakon stavili tko je izvršio agresiju na Hrvatsku. Nije to problem kada kažu oni koji su sudjelovali u agresiji, ali je problem kada to kaže čovjek koji sjedi u Hrvatskom saboru. Njih se smatra glavnim kočničarima ostvarenja braniteljskih zahtjeva. Kada naši političari govore o tome koliko će koštati svaka lipa hrvatski proračun, kada su u pitanju hrvatski branitelji, ovim putem bih zamolili sve te hrvatske političare da si daju malo više truda da se naplati ratna odšteta od Srbije, pa nijedan hrvatski branitelj neće koštati jednu lipu hrvatskog proračuna. Veliki prigovori idu i na adresu Državnog odvjetništva koje je u međuvremenu navodno odbacilo kaznenu prijavu protiv Zorana Milanovića, Ostoje Rankovića i Vlade Dominića zbog nasilnog pokušaja ulaska policije u crkvu Svetog Marka, blokade teških invalida i sprječavanja pružanja pomoći. Prijava je odbačena pod izlikom da nije dokazana veza između policijskog postupanja i tadašnjeg vrha Ostoje, Milanovića i Dominića. Gospodine Culej, čuli smo u prilogu, promijenio se odnos, nema više Peđe Matića Freda koji nije htio ni razgovarati sa vama. Vi ste bili također jedan od ključnih ljudi prosvjeda u Savskoj, pored gospodina Đure Glogoškog, Josipa Klema i ostalih. Ono što je zaista nevjerojatno, to je da je podnijeta kaznena prijava. Mislim da je to učinio gospodin Grgić kao član jednog od saborskih odbora. Dakle, podnijeli su prijavu protiv Milanovića, Ostoje Rankovića i policijskog čelnika Vlade Dominića zbog toga što su nasilno pokušali ući u crkvu Svetog Marka, što su zapravo spriječili ljudima da teškim invalidima dostave hranu, vodu, lijekove,
Vi ste bili, čini mi se, gore zatočeni zajedno s njima. Neki su bili i uhićeni. Kako je moguće da Cvitan nije ništa poduzeo i da je ta prijava pala u vodu? Zoran Grgić je bio prisutan u crkvi Svetoga Marka u vrijeme napada policije na branitelje u crkvi. I Zoran Grgić je podnio kaznenu prijavu i protiv drugih nepoznatih učesnika u napadu na hrvatske branitelje u crkvi Svetoga Marka. Sama činjenica da je sami napad insceniran na način taj da je prije samoga napada bio, koliko se sjećam, a sjećanje me dobro služi, barem kad je takve stvari u pitanju, da smo imali dogovor da točno u 10 sati budu pregovori i razgovori sa ministrom Dominićem i drugima. Sa ravnateljem Dominićem. Koji je trebao, da, ravnatelj koji je trebao doći tamo. I mi smo čak i iznijeli stolove i stolice van ispred crkve gdje smo se trebali dogovarati. Točno 15 minuta do 10 sati naši su već invalidi 100% sa đurom sjedili za tim stolom vani. Primijetili smo da policajci u oklopima se zbijaju uz zidove crkve Svetog Marka s jedne i s druge strane u namjeri da nas izoliraju od crkve. I tada smo se povukli u crkvu, oni su nahrupili unutra, rušili su naše branitelje u kolicima, paraplegičare su bacali dole jedane, 100% invalid dobio tonfom preko leđa, njemu je kasnije ukazana pomoć, postoje snimci. Dakle, oni su cijelo vrijeme i tu noć i prekidali misu, upadali ponovo, kršili su više međunarodnih ugovora, upadali su u crkvu na jedan neprimjereni način koji u Hrvatskoj se nije smio dogoditi nikako. Taj isti establishment koji je to sve organizirao kao i svastiku na Poljudu i mnoge druge anomalije u Hrvatskoj se i ovaj puta, koliko vidimo, izvukao u jednoj pravosudnoj crnoj rupi koja se događa u Hrvatskoj, a to je da sve ono što je upereno protiv hrvatskih branitelja, posebno kada su u pitanju hrvatski branitelji, znači i po 10-20 puta idu na ispitivanja. Sjećamo se slučaja Miše Hrastova ili Tomislava Merčepa, dok se ne iznađe i zadnji trag i podmetnuto bilo šta samo da se strpaju u zatvor, doćemo ovakvi slučajevi, nikada neće vidjeti lice pravde. Ko je koga napao, najbolje smo vidjeli u uvodnom prilogu. Mi jedini vrtimo tu snimku, vidi se točno da su lovili Josipa Klema, da su nasrnuli baš na njega. Upravo tako. U tom trenutku. Je li slučajno da je kasnije i usporedbo s time doživio jedan namješteni pravosudni progon, jednu najobičniju političku pravosudnu farsu? Pouzdano znam da su čak u njegovoj tvrtci seksistički nastrojeni činovnici iz porezne uprave i istražnih organa skoro pa napastovali tamo žene koje rade i tako dalje. Nitko nikada za to nije odgovarao. Ponašali su se bahato jer su valjda mislili da će Ostoja Ranković i Zoran Milanović zauvijek biti na vlasti. U Hrvatskoj se događa jedan apsurdistan kada su u pitanju pripadnici hrvatskog naroda domoljubne orijentacije. Uvijek se nađe način od vlasti da bi došli do takovih ljudi, da bi ih se izdvojilo, izoliralo i da im se napakosti, da ih se ukloni i sa političke i druge scene u Hrvatskoj. U tom trenutku to je bio Josip Klen kojega su locirali i točno onaj Klen koji je upadao u crkvu je bio usmjeren pravo na njega. Ja sam osobno njega držao tada za opasač jer sam znao šta treba napraviti, dakle da se nas više poveže i da ga izvučemo prema nazad. On je čak, pošto je bio napred, bunio se zbog toga, ali mislim da je to i spasilo cijelu situaciju što ga nisu izvukli van, ili ko zna kako bi to završilo u tom trenutku. Kako sada, kada opet Cvitan bude htio imati povjerenje vladajućih u Saboru, a među zastupnicima HDZ-a ima, hvala Bogu, i ponešto branitelja, kako ćete se postaviti prema tome, s obzirom da evo odbacio i tu prijavu protiv Milanovića i sjetimo se samo slučaja afere Hrgarek, afere Madison, kada je Zorana Milanovića također amnestirao od progona, kada je Milanović dolazio na ispitivanje, a bilo je neizvjesno i on je bio pomalo se ukakio, nije znao je li svjedok ili osumnjičenik, došao je na zadnja vrata bez kamera. Vidimo sad sve ove spektakle oko Agrokora i drugih različitih afera. Probrani mediji uvijek saznaju na vrijeme
kako, gdje i koga snimiti, ali kada je Milanović bio ispitivan u državnom odvjetništvu, onda je bio apsolutno zaštićen od kamera. Ajmo se zadržati samo na kamerama kada je u pitanju dojavljivanje iz DORH-a prema medijima. Moj osobni stav prema Cvitanu nije nimalo pozitivan kao i prema cijeloj ekipi u hrvatskom pravosuđu od početka nastanka Hrvatske države, koji nisu uspjeli ni toliko godina od početka Domovinskog rata nisu uspjeli privesti licu pravde zlikovce kojih je na preteku u ovoj našoj domovini. A posebice me i to boli što nisu nikako radili svoj posao kada su u pitanju sve druge malverzacije i sve ono čega smo mi sada žrtve u Hrvatskoj, a to je neimaština, bijeda i nepravda. Kad govorimo o nepravdi, a evo aktualna je afera Agrokor. Ovi iz SDP-a cvile, drže lekciju HDZ-u i ostalima, ja neću nikog amnestirat. Na čelu povjerenstva Miljanić, blizak s Todorićem. Maras molio okolo Ivu Balen Todorić da ga se ne napada po portalima. Grčić, znamo gdje mu je radila ili radi supruga. Lalovac ručao po dva puta na tjedan s Antom Todorićem, a njegov otac držao predavanja za ugostiteljske objekte, zapravo zaposlenike u ugostiteljskim objektima u vlasništvu Todorića. Šuti čak i Ostoja Ranković, a mogao bi objasniti neke stvari oko toga kako je Agrokor kreditirao Ninu Pavića i kako je Pavić kupio stan u kojem je u Zagrebu, kad je radio za Pavića, boravio Ostoja Ranković. To su neke od naših tema. Dakle, svi su isprepleteni, ali ono što nitko ne govori, a tiče se Zakona o hrvatskim braniteljima. Agrokor je sitna afera u usporedbi s onim što su nam Srbi napravili 1991. A to je, dakle, pitanje ratne odštete koje otvara možda i ova priča kada se Vučić pobunio protiv Zakona o hrvatskim braniteljima. Koga šta pita? Ko je Vučić da o tome govori? Ali izgleda, boje se mogućnosti ratne odštete. Koliko bi iznosila ratna odšteta po vašim informacijama? Ja se vratim. Zaboravili ste još jednoga čiji je sin radio. To je Cvitanov sin, isto je radio kod Todorića, koliko sam imao. Ja sam sad SDP-ovce nabrajao, ali dobro. Koliko sam imao za čuti, mnogi su bili uhljebljeni kod Todorića u taj jedan beskonačni sustav koji ih je uvukao u svoje pore i on je plivao na valovima njihovih igri. Oni su svi saučesnici u cijeloj toj priči, ali što se tiče ratne odštete, nije slučajno toliki napad na Zakon o hrvatskim braniteljima, i on u svome, na samom svoj kraju, govori o tome ko je bio agresor na našu domovinu, koji su to bili, koja je to zemlja bila. Dakle, to je bila Srbija potpomognuta sa našim lokalnim Srbima iz Hrvatske, ne svima, jer između 10 i 15 tisuća hrvatskih branitelja bili su i srpske nacionalnosti, kojima i ovim putem mogu samo reći hvala vam što niste izdali svoju domovinu Hrvatsku. Nije slučajno što se nameće teza građanskog rata i ko je nameće. Nameću je oni koji ne bi htjeli da Hrvatska bude isplaćena sa ratnom odštetom, mada je znano da je i Njemačka je platila ratnu odštetu i Japan je platio, a koja je ta Srbija da ona ne bi platila? Možda zato što na čelu Srbije se nalaze aktuelni četnici koji su bili oni isti koji su nas napadali zajedno sa bivšom JNA potpomognuti sa domaćim četnicima. Ta odšteta je prema nekim informacijama gotovo 270 milijardi oko. 270 milijardi dolara. To je negdje 168 puta, čini mi se, više od štete koja bi nastala sa Agrokorom. Tako upravo tako. Idemo mi izganjati ratnu odštetu, ono što su oni nama dužni, pa će biti i za hrvatske branitelje i za napredak ove države. Znači, oni bi sad i plijenili firme iz sustava Agrokora, nacionalizirali, ali ne bi platili odštetu Hrvatskoj. Za srušene gradove, sela, da ne govorim, nitko ne može nadoknaditi gubitak ljudi. I Dobrica Ćosić je rekao da Srbija počiva na laži. Ali šta je zaprimijetiti? Zaprimijetiti je i to da je bivša vlada Zorana Milanovića šutke prešla preko ovoga četnikovanja u Srbiji i rehabilitaciji Draže Mihajlovića i četništva. Dakle, oni su šutke preko toga prešli, nisu našli za shodno ni u jednom trenutku se javiti i reći bilo šta protiv toga. A tu mogu isto navesti i našega predsjednika Ivo Josipovića, koju svakome Hrvatu osvještenom vidi
ustašu ili ustašku zmiju, nije vidio četništva. Nijedan primjer u Srbiji, a ni u Hrvatskoj. Zakon o hrvatskim braniteljima ima i neke prijepore. Ljudi, branitelji koji su uglavnom zadovoljni što sad u drugom čitanju, što će se donijeti, zamjeraju izbjegavanje sređivanja registra i isto tako mogući izostanak nekakvog dijela zakona koji bi vam jamčio da vas se ne isporučuje Srbiji i drugim državama više. A vidimo sad je Srbija nedavno ponovo povećala popis onih hrvatskih branitelja koje traže. Je li točno da Pupovac radi pritisak da to ne uđe u zakon zajedno s dijelovima HNS-a? Svaki odlazak kolege Milorada Pupovca u Beograd nije ništa drugo nego odlazak po instrukcije. Ja bih kolegi Pupovcu mogu preporučiti jedno neka više provede vremena u Hrvatskoj sa hrvatskim Srbima koji su učestvovali u Domovinskom ratu na strani ove države, a ne oni koji su je napadali. Idemo sad do trga Nevenke Topalušić, gdje nas na broju 1 čeka naš kolega Igor Petrović sa ministrom hrvatskih branitelja, generalom Tomom Medvedom. Igore, dobra večer. Dobro večer tebi, Velimire, i gledateljicama i gledateljima Zajan televizije. Evo, istina, kako si rekao, nalazimo se na trgu Nevenke Topalušić, broj 1, na 5. katu. U ovoj zgradi samo svjetla gore u ministrovom kabinetu, jer eto, u 8:30 ministar još radi. Dobro večer, gospodine Medved. Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, za vas je radno i u 8:30 na večer, kako to? Pa to je naša redovna aktivnost. Mi svakodnevno tako radimo, naime, aktivnosti je toliko puno da nužno je ulagati toliko energiju i izvršavati sve obveze. Dobro, činjenica da baš ne vide se svjetla u svim ministarstvima je ovako malo neobično. Koliko posla imate, koliko obveza i kojim je fokus trenutno? Pa trenutno je najvažnija aktivnost usklađivanje prijedloga koji su zaprimljeni nakon prvog čitanja u Hrvatskom saboru i priprema za upućivanje prijedloga zakona na mišljenje ministarstvima, potom na Vladu i na drugo čitanje u Hrvatski sabor. Možemo se vratiti treća godišnjica od početka prosvjeda, najvećeg prosvjeda, najdužeg, 555 dana. Koji su zahtjevi od prosvjednika ispunjeni dosta? Pa ispunjeno je jako puno zahtjeva. Prije svega ono što je iznimno bitno, dakle, Ministarstvo hrvatskih branitelja je dostupno danas hrvatskim braniteljima. Uspostavili smo odgovarajući dijalog kao osnovni preduvjet za rješavanje tih nagomilanih problema. I svakako, dakle, analiza stanja i izrada prijedloga zakona o hrvatskim braniteljima i stradalnicima Domovinskog rata. Evo, oporbena ljevica se buni što će novim zakonom biti regulirana i prava pripadnika HVO-a. Pa nije li to sve jedna vojska? Mislim, Hrvatska se branila i u Bosni i Hercegovini, nije na Marsu. U velikoj mjeri će biti regulirana prava Hrvatskog vijeća obrane. Dakle, kroz zaštitu stečenih prava i kroz proširenje određenih prava. Ono što želim svakako naglasiti da smo svo ovo vrijeme kroz rad projektnih skupina imali kvalitetnu suradnju i sa predstavnicima Hrvatskog vijeća obrane koji su sudjelovali u izradi ovog prijedloga zakona i u konačnici da će se kroz ovaj zakon zaista zaštititi njihova stečena prava koja imaju. Kako komentirate oporbu i ljevicu i neke komentare koje dolaze u ovom smjeru? Pa najbolje o njima govori upravo to što oni iznose i praksa, odnosno sve ono što se dešavalo u proteklih nekoliko godina. U svakome od nas ocjenu u konačnici donosi populacija o kojoj skrbimo. Pa tako i o mojim prethodnicima i o oporbi. Mi činimo iznimne napore kako bismo ispravili sve te nepravilnosti. Zasigurno nije lako i ne možemo u kratkom vremenskom periodu. Nužno je temeljito analizirati stanje, iznalaziti odgovarajuće mjere. Te mjere moraju biti u praksi provedive i dostupne kad govorimo o proračunu. Evo, u kojoj mjeri je vaša vlada pomogla šestorki koja je čeka u Hagu iz Herce Bosne?
Vlada je sigurno napravila onoliko koliko je bilo moguće u ovom razdoblju, ali ne bih o tome konkretno govorio. Pa evo, otprilike, rekli ste naši gledatelji, to upita imamo dosta puno. Ako možete nešto reći o tome, evo, stvarno imamo dosta upita vezano za tu temu. Pa dakako, dakle, ali postoje stvari o kojima ne bih javno govorio, posebno u ovoj fazi kada se očekuje presuda. Mogu kazati samo da je vlada učinila u ovom vremenskom periodu jako puno. Evo, Srbija ovih dana povećava popis hrvatskih branitelja za kojima, eto, eventualno u mogućnosti će tražiti da se izruče. Da li novi zakon pretpostavlja nekakve članke, neke propise da ako do toga dođe, do nekih izručenja, da ne dođe do izručenja Srbiji ili neko drugi zemlji? Ma prije svega to je regulirano pitanjem Ustava, Ustavom člankom 9, da se hrvatski građanin ne može biti izručen drugoj državi osim kad se mora izvršiti odluka o izručenju ili predaji donesena u skladu sa međunarodnim ugovorom. Ovdje želim naglasiti to da je Republika Hrvatska u vrijeme otvaranja poglavlja 23 Srbije za u predpristupnom procesu za ulazak u Europsku uniju i da je Vlada Republike Hrvatske tražila i da je Srbija preuzela obvezu stavljanja van snage zakona o takozvanoj univerzalnoj regionalnoj jurisdikciji. Dobro, upravo je to bilo puno pitanja oko tog zakona. Ako do toga dođe, kako ćete se vi politički, kako ćete nastupiti po tom pitanju? Jel, eto, neki portali mediji prenose i s njihove strane da se već upravo to događa? Pa mi ćemo uvijek znati zaštititi svoje građane, posebno hrvatske branitelje. Ruši li koalicijski partner HDZ-a Milorad Pupovac uz suport Vučića novi zakon o braniteljima? Ne. Dakle, mi imamo potporu Vlade Republike Hrvatske. Mi smo na prvom čitanju sa 91 glasom dobili potporu našem prijedlogu zakona i očekujem u drugom čitanju još veću potporu. Kako komentirate, znači između dva čitanja se nalazi novi zakon, Milorad Pupovac, Vučić, njima smeta definicija rata. Da podsjetim, točno ću se izraziti, znači definicija rata da je u agresiji sudjelovala, znači, Srbija, JNA, spominje se i pripadnike srpske nacionalne manjine. Veli Vučić da će to jako njih boli i da će slati nekve note. Tu se javlja Milorad Pupovac. Kako vi gledate? Mislim, je li uopće imaju pravo se javljati? Prije svega, ova definicija je definicija iz deklaracije o Domovinskom ratu i temeljena na povijesnim činjenicama. A zbog čega su se onda javili? Pa to je njihov problem. Da li vi kao ministar mislite da Milorad Pupovac kao koalicijski partner HDZ-a može na taj način, ajmo, pokušati reći destabilizirati ili tražiti nekakvu medijsku pozornost? Ja sam uvjeren da će naš zakon biti donesen velikom većinom, a što se tiče aktivnosti gospodina Pupovca, ne bih ih komentirao. Mi smo stabilna vlada, vlada koja je vlada stabilnosti u Republici Hrvatskoj, afirmativno usmjerena sa ciljem rješavanja niza nagomilanih problema. Dobro, činjenica je da je on koalicijski partner i da kad čim se pojavili natpisi vezano za zakon i za tu definiciju, danima su mediji pisali o tome, davali prisustvo, znači to nije onako, ajmo reći, otišlo samo tako i dalje se priča o tome. Pa naravno da se priča, ovo je zakon koji je dugo najavljivan, na kojemu smo dugo radili, zakon u konačnici koji kroz svoj sadržaj regulira najveći broj otvorenih pitanja, a kao polazno stajalište ili polazne odredbe svakako su te definicije koje reguliraju početak Domovinskog rata, ulogu hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu i činjenično stanje vezano za agresiju na Republiku Hrvatsku. Evo da pređemo na jednu malo lakšu temu. Neki ne znaju većina da ste vi nastupali u spotu našeg legendarnog ratnog snimatelja Gorana Lederera. Evo, nedavno ste, neki dan ste bili dodijelili plaketu jednom od članova grupe The Dire Straits Experience. Bili ste tako emotivni, evo, ja sam bio na toj presici. O čemu je riječ? Pa posebno mi je drago, evo, bilo uručiti tu povelju. Naime, na osnovu, odnosno na temeljima te glazbene podloge, dragi moj pokojni prijatelj Gordan Lederer snimio je našu postrojbu za vrijeme ratnog djelovanja u Hrvatskoj Kostajnici. Na određen način himnu koja je išla iz Domovinskog rata, pjesmu koja je
toliko emotivna pjesma koja poziva na mir. I zaista je bilo zadovoljstvo sresti izvođače, zahvaliti im se na prijateljskom odnosu prema Republici Hrvatskoj i na doprinosu koji su dali kroz, dakle, kroz tu svoju pjesmu. Pokazatelj je to da umjetnost nema granica i hrvatski branitelji su na taj način željeli iskazati zahvalnost toj skupini. Hvala vam puno. Hvala vama. Evo, vraćamo se u studio. Nadam se da smo neke teme, a brojni su teme vezane za zakon o braniteljima, malo raščistili. Uskoro će, do kraja godine bi trebao ministar rekao, ići u drugo saborsko čitanje. Do tada se vidimo. Evo, vraćamo se u studio. Velimire. Igore, hvala lijepa na javljanju. Pozdrav i ministru hrvatskih branitelja koji će uskoro biti i gost Bujice. Hvala vam lijepa na javljanju. Vraćamo se u studio. Gospodine Culej, kako vi komentirate ovu činjenicu da gospodin Medved radi u 8:30 na večer? Vidimo, čovjek je još u uredu. Ovo nije sad napravljeno, kao što bi zlobnici rekli, radi ovog javljanja. Čovjek zaista svaki dan do kasno radi. Rijetki su takvi ministri. Pa usporediti prijašnjeg ministra sa Tomom Medvedom jako teško. Za razliku od gospodina Medveda, koji je Domovinski rat prošao, dakle, od prvog dana do oslobođenja, a jedan ministar je proveo nešto malo dana mobiliziran i nakon toga je našao se u Zagrebu. On nije išao oslobađati Hrvatsku do oslobođenja, nego dokle njemu bilo dovoljno. Znači da se izvuče na osnovu te svoje bolesti. Ali kad kaže ministar Medved, tko bi nama sudio? Zar bi nama sudio četnički vojvoda Toma Nikolić? Evo, sada je godišnjica u Tordnicima i Antinu. Koga bi on došao? Možda u Antin dokrajčiti ono što nije dovršio 91. Vjerojatno bi, samo što sad stavljaju pink kravate, imaju premijerke lezbike, pa Europa misli da su odjednom postali fini. Oni su, nadam se, izvukli pouku iz zadnjega rata, pa neće nikada više pokušati na taj način ići prema nama. Spomenuo je Igor u razgovoru sa ministrom The Dire Straits Experience, legendarnu grupu koja je nastupila u Zagrebu. Naravno, kamere Bujice bile su zajedno s njima kada je ministar Medved dodijelio im jedno veliko priznanje. Pogledajte kako je to izgledalo 26 godina kasnije, o kakvim emocijama zapravo riječ. Emotivni susret ratnika sa glazbenim legendama, naravno u snimku legendarnog kolege Gordana Lederera. Godina kasnije, dan uoči velikog koncerta The Dire Straits Experience-a, u Zagrebu su se susreli tigar z Banovine Tomo Medved, junak spota ratnog snimatelja Gordana Lederera Banijska ratna praskozorja i Chris White, veteran legendarnog benda čija je pjesma Brothers in Arms ili Ti braće po oružju 90-ih bodrila branitelje diljem Lijepe naše. Kad sam saznao da će mi biti uručena ova nagrada, nisam iskreno znao što bi rekao. Bio sam iznimno iznenađen. Zaista jedno veliko zadovoljstvo. A samo lijepe uspomene me i vežu za Hrvatsku. Ponosan sam i drago mi je što je ova pjesma bodrila vaše heroje kad je mi bilo najteže 90-ih. Kao što naziv vaše pjesme kaže, braća po oružju, s pravom možemo reći da ste vi s našim kolegom, snimateljem Gordanom Ledererom, braća po umjetnosti. Njegovi dokumentarni zapisi o mladim hrvatskim vojnicima uz vašu glazbu dokaz je da umjetnost ne poznaje granice, ne poznaje jezične barijere, a u ljudima budi ono najbolje, ljubav i dobrotu, istinu i prijateljstvo.
Ni Tomo Medved, niti Chris White nisu mogli sanjati da će nakon više od četvrt stoljeća jedan biti ministar, a drugi nastupati u Zagrebu i da će mu biti uručena braniteljska plaketa simboličnog naziva Veliko zlatno srce, da se ne zaboravi. With great sadness that we and the world watched as you went through your very difficult time. Smo promatrali vašu borbu i vaše tužne i teške. We are very, very happy to be here again jako now. Jako smo sretni što smo ovdje. Thank you for this honor. Hvala na ovoj časti. Hvala vama. Hvala Thank vama. You. Hvala vama. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Nakon emotivnog susreta, dan kasnije Chris White i članovi Dire Straits Experience-a nastupili su pred tisućama Zagrepčana u Ciboni. A jedan od najpopularnijih ministara Plenkovićeve vlade, general Tomo Medved, s obzirom na brojne obveze, vratio se u vrući stolac zahtjevnog resora. Da je riječ o nekom drugom događaju, kod gostovanja ovako važne glazbene skupine koja je obilježila desetljeća i desetljeća, generacije i generacije, tamo bi bile kamere N1, RTL-a, da ne nabrajam dalje sve te ultraljeve, antihrvatske televizijske postaje. Ovdje, evo, moramo reći, bio je HTV, iako im prilog baš nije bio nešto, niti je bio u nekom značajnom terminu. Mi smo ovome dali prostor. Amerikanci bi se prema svojim ministrima, kojima neki glazbenik nekad bi dao, recimo, kakvu nagradu, to bi bile posebne emisije, to bi bili... Snimali bi se o tim gostovanjima filmovi. Ovdje kod nas, eto, ne želim sad hvaliti Z1, ali samo Z1, naše partnerske televizije koje prenose Bujicu, nije bilo mikrofona, nije bila kamera. Kako to da kad Dire Straits Experience dobije za ovako predivnu pjesmu koja je obilježila i vidim i vas je dirnula i još od 91. Kako to da nema medijskog interesa za ovakve stvari, ovakve pozitivne stvari? Ja sam još 80-ih išao na koncert ovdje u Zagreb Strejca i u Beogradu Hala Pinki u Zemunu. Zajedno sa svoja dva kuma koja su obojica završila u Domovinskom ratu. Jedan je bio zarobljen na Manjači, drugi je bio zarobljen u Vukovaru i treći kum isto bio u Domovinskom ratu na teškoj zadaći. E sad ovako, u ono vrijeme je bio još jedan veliki i poznati film Lovac na Jelene. Sa Robertom De Nirom. Tako je. Strašan film kojeg ja povezujem sa tim vremenom, koji je dao utjecaj veliki na ova tri kuma iz ovog vremena. Ali ja sam svakodnevno svjedok u Hrvatskom saboru, kao i mnogi. Kada dolazimo na posao, tamo stoji establishment novinara, koji ne pridaju pažnju nijednome posebno, dočim dođe neki s druge strane sabornice, trčećim korakom prilaze njemu, i odmah intervjuji iskaču ko na traci. I sinoć sam bio svjedokom kada je Mislav Bago došao u istom autu zajedno sa Orsatom Miljenićom i gdje su uzeli izjavu, već su ih čekale TV ekipe pred Hrvatskim saborom. Nakon toga u jednoj sekundi sjeli su opet u auto Mislanov Bage, Mazde i odjurili u nepoznatom pravcu. Dakle, oni imaju svoje medije koji ih prate, sustavno ih prate, prenose njihove marifetluke, sve ono što oni imaju namjeru reći, to u prvom planu je svakoga trena. Sve ono što bi imao reći general Glasnović ili bilo ko sličan njemu ili ja, to ne može doći nikako ni na koju naslovnicu, ni u koju minutažu. A jedna može... ovakva vijest, isto tako kao Strejci u Hrvatskoj, njima su beznačajni. Kad bi došlo bilo... Ne pašem zato, ali pazite, napadaju Medveda, lažu tamo u nekakvim tjednicima o tome da nije htio primiti ljude, a primi svakog ko to zatraži od njega. Napadaju ga za vozni park. Zapravo, kad malo bolje pogledaš sve ljude koji imaju na neki način veze s ratom ili su, ne daj Bože, iz Hercegovine, ko Goran Marić, oni su na meti. To je jedan orkestrirani, dirigirani napad iz istog bunkera koji... Izgleda da još uvijek djeluje u Hrvatskoj. Djelovao je u Domovinskom ratu. U najžešćem napadu na Hrvatsku je djelovao, sjetimo se, samo Labradora, svih drugih akcija. Sjetimo se svih ovih nevladinih udruga kojima je jedini cilj što više oblatiti hrvatske branitelje, samu Hrvatsku, Imbeksa i ostalih.
Da, ali zato Erdogan zna kako treba s državnim neprijateljima, zato zna i Putin. A evo sada reklamu za malo dobrih medija. Hrvatski tjednik. Doma jedinog. Hrvatski tjednik u novom broju donosi. Skandalozno. Ustavni sud obračunao se s Tuđmanom, Stepincem i ostalim velikanima hrvatske povijesti. Kako je moguće da su u presudi o zabrani imena ulice 10. travnja u jednome slavonskom selu neovlašteno donijeli političku ocjenu povijesnog razdoblja o kojem znaju manje od prosječnog srednjoškolca? Hrvatski tjednik otkriva. Sve je više lažnih žrtava na jasenovačkome popisu. Za jednu piše da je rođena 1910. i umrla također 1910. godine. Sabotaža Ive Sanadera i Mladena Bajića iz 2006. godine. Posebnim sporazumom prepustili su Beogradu da sudi Srbima za ratne zločine u Hrvatskoj, a oni štite zločince zbog umješanosti Srbije u agresiju. Analiza doktorice Sanje Bilać. Blaženka Divjak zapravo je zaustavila reformu obrazovanja. Čitajte Hrvatski tjednik. Sve drugo je manipulacija. Nema predaje, pjevajmo sinovi pobjede. Mogu nas slomiti, al neće slomiti kad nam srca tuku zajedno. Gospodine Cule, kako komentirate činjenicu da, recimo, u Hrvatskom državnom saboru progovori zastupnica iz Negoslavaca, Draganka ili Dragana, ne znam točno ime, Jeckov, a da tamo nema prevoditelja? Ja ništa nisam razumio. Kod jednog njezinog prijašnjeg nastupa koji je trajao neku minutu i pol, ja sam bio simulantni prevoditelj ovima nekolicini koji su sjedili oko mene. Bili smo iznenađeni, ali nije puno riječi upotrijebila, pa nekako smo mislili, ajde, prošlo. Ovaj drugi puta nisam bio, ali sam jako zgrožen tom činjenicom da je ono čistom ekavicom. Ja sam dugo godina radeći i po Beogradu i po Rumi i svuda. Ja nisam naišao na jedan tako čisto ekavski požarevački stil koji je toga dana se čuo u Hrvatskom saboru. Mislite da je to namjerna provokacija? Ne da je namjerna. To je namjerno napravljeno i moguće da je čekala reakciju od onih koji su bili tamo. Ja mogu samo ovako reći šta bi rekli ostali kolege, zastupnici nacionalnih manjina, Mađari, Romi, Slovaci, Albanci na to. Zašto oni ne govore svojim jezikom? Zašto oni nemaju tu čast koju ovi ljudi, sebi... Ali poštuju... To govori o karakteru tih zastupnika i o njihovom poštivanju Hrvatskog sabora i Hrvatske države. Kad govorimo o Negoslavcima, pouzdano znam, Bujica ima samo provjerene informacije, da se vodi istraga u vukovarskoj policiji protiv četnika iz Negoslavaca zbog ratnog zločina na Ovčari i premještanja posmrtnih ostataka ljudi Hrvata koji su još uvijek nestali. Pouzdano isto tako znam da su najmanje dvojica od tih četnika priznala da je dio političkog vrha SDSS-a, neću imenovat tko, sudjelovao u prikrivanju tog teškog ratnog zločina. Međutim, intervencijom iz Zagreba, jedne od službi, zabranjeno je daljnje procesuiranje tih osoba koje su sudjelovale u zataškavanju, a znači postoje izjave četnika iz Negoslavaca koje je policija stisla i koji su priznali. Imamo, dragi gledatelji, i zapisnike sa tih saslušanja. Komentar. Duboko sam involviran u sva ta događanja u Vukovarsko-srijemskoj županiji, posebice u tim mjestima gdje su vršeni zločini nad hrvatskim narodom. Negoslavci su jedno od simbola zločina nad Hrvatima. Ja neću ići dalje od toga. Svako mjesto u Slavoniji vam ima svoju priču. Zavisi
od nacionalnosti onih koji su naseljavali. Recimo, znano mi je isto tako da su negdje i Srbi ubijani koji su stali u zaštitu Hrvata. Ali interesantno je da taj zakon šutnje, ta omerta zapravo je, neki kažu, čak žešća u Negoslavcima nego u Borovu Selu. Upravo tako. Ja ne bih išao preduboko u tu temu, jer ja komuniciram sa nekima iz Borovog Sela koji su bili veoma korisni u svojim informacijama, koji su doprinijeli nekim istragama. Dakle, ali Negoslavci su utvrda. Utvrda doslovce u koju je teško prodreti. Čija utvrda? Utvrda onih koji su pružili gostoprimstvu Belim Orlovima, Šešelju i inim drugim zlikovcima. Spomenuli ste Borovo Selo. Pustit ćemo ponovo, dragi gledatelji, jedan podsjetnik, a ovo je podsjetnik za sve one koji misle da HOS ne treba imati svoje spomenike u Jasenovcu ili negdje drugdje, pa kada se dižu spomenici u Zagrebu, onda HOS-ovac može dobiti spomenik, ali bez oznake HOS-a, kao da je ratovao u postrojbi vanzemaljaca, pa me se onda zbog toga napada, i to oni koji nemaju nikakve veze sa HOS-om. No dobro, sad da vidimo kako ponosno u navodnim znacima stoji mauzolej jednog četnika u Borovu Selu. Tu i tamo netko to zalije bojom, ali to je sve i to rade građani, ali hrvatska vlast ne bi došla, recimo, sa bagerom pa to uklonila. Ne postoji praksa, ne postoji zakonski okvir po kojem bi kokarda koju nose sljedbenici četničkog pokreta bila sankcionirana u našoj zemlji. Ne postoji. Evo, gospodine Culej, znam da ste emotivno vezani uz priču o Borovu Selu zbog obiteljskih razloga, ali kaže Pupovac, ne postoji, mislim, zakon koji bi zabranio kokardu. Zapravo nam se ruga u Hrvatskom saboru. Reče on to 2017. a da reče 1991. i da ostane živ, teško bi bilo. U ono vrijeme četnička kokarda je značila u Slavoniji isto što i danas znači, a to je smrt hrvatskome čovjeku. Tome spomeniku, koji uopće nije spomenik, nego je to mauzolej, to je veličanje četništva na teritoriju Republike Hrvatske, stoji stih. I sada gledam Borovo, rođeno selo moje, braću i sestre Srbe, kako ponosno na srpskoj zemlji stoje, dok se srpske zastave na srpskoj zemlji visoko i ponosno vijore. To piše na ćirilici, na tome spomeniku. Toliko puta sam pročitao da već znam na pamet. I kako taj, evo, spomenik Zlikovcu, tamo su i vašeg brata ubili, on je bio jedan od tih. Koji su ga ubili, masakrirali su ga, uhvaćeno ga živog, kao i njih šestoricu. Što namjerava napraviti vlast? Vidjeli smo i Medveda, vidjeli smo, ja često kritiziram, ali i gospodin Plenković često u svojim govorima kaže da ima ministre, zapovjednike ratnih brigada, i Medveda, i Krstičevića, i u Saboru ima vas branitelja, i u oporbi ovoj desnoj, NHR, i vi, pa i Milijan Brkić i tako dalje. Kako vi gledate svi skupa? Dakle, ja ne želim sad raditi razliku, nema veze koje u kojoj stranci, svi ste bili na istoj strani u ratu. Kako gledate na ovako mučnu situaciju? I pa naravno da se Vulin šeće Hrvatskom i deli nam lekcije kad stoje i ovakvi spomenici. A spomenici HOS-u ne mogu. Naučio sam se kontrolirati i suzbiti emocije. Ja sam ovih dana podnio zastupničko pitanje ministru pravosuđa, a vezano za ovaj spomenik i za ine druge spomenike koji se nalaze na teritoriju Republike Hrvatske, a koji vrijeđaju emocionalne osjećaje žrtve i hrvatskih građana. Dakle,
svi oni spomenici koji vrijeđaju, koji su neprimjereni, da li se planira i šta će se napraviti po tom pitanju? Dobro, mi ćemo čekati zajedno sa vama taj odgovor ministra. Ja vas molim da nam javite da mi to objavimo. Za kraj jedna još eto, aktualna stvar tiče se napada Dalije Orešković na hrvatsku predsjednicu, gospođu Grabar-Kitarović. I šta se zapravo događa? Opet mediji rade inverziju, opet ide pila naopaku. Sad je problem predsjednica koja je zapravo otvoreno njoj rekla šta je ide, a to je da je u službi, ja ću to malo prevesti na naš jezik, evidentno je riječ o gospođi koja je u službi politike Zorana Milanovića, koja već sad ovim napadima na predsjednicu zapravo priprema teren za njegovu kandidaturu za predsjednika Republike, jer Bernardić kakav je, najvjerojatnije će stati za te kandidature. Blago onom koji budan dočeka zoru. Dakle, samo oni koji su domovjerni, oni koji su spremni i oni koji su budni, koji se ne daju prevariti, mogu preduhitriti sve ovakve stvari u našoj Hrvatskoj. Dakle, ovakvih napada je bilo, trenutno se vode i bit će ih još više i bit će sve žešći. I oni će biti to žešći ukoliko će njima izmicati ova Hrvatska i odmicati se od njih, a koju će preuzimati polako oni koji su je stvarali, a to su hrvatski branitelji koji, kako volimo, često reći ima 500.000 hrvatskih branitelja na 4 miliona stanovnika, to je jedna četvrtina, a koje ja očekujem u budućnosti da budu u Hrvatskome saboru. Gospodine Cule, hvala vam lijepa na gostovanju u još jednoj bujici. Imali smo još tema nekom drugom prilikom sigurno, bit ćete naš gost. Vole vas gledati ljudi u dijaspori, u Herceg Bosni, vole vas evo. I barem ova moja publika, ovih 300 i nešto tisuća u Hrvatskoj, meni to dosta, meni ne treba više. Dovoljna nam je publika od 300 tisuća sa našom dijasporom, kao što nam je dovoljna Hrvatska država od Iloka do Dubrovnika. Nama je dovoljno velika da se krećemo i po njoj. Hvala vam lijepa na gostovanju. Za kraj, Hrvatice i Hrvati u našem Splitu, gdje nas gledate preko televizije Jadran, jedna obavijest, sutra u četvrtak 26.10. u 19 sati navečer u dvorani samostana Svetog Dominika u Hrvojevoj ulici na broj 2 u Splitu biti će predstavljanje prva dva sveska knjige profesora Kazimira Katalinića Od poraza do pobjede. Riječ je o povijesti hrvatske političke emigracije u razdoblju od 45. do 90. godine. O knjizi će govoriti novinar i publicist Josip Jović, magistar Šime Letina, magistar Ante Šošić, a moderator će biti novinar Ivan Bačak. U svakom slučaju, sutra, dragi Spličani, nema bujice, pa vi eto, možete u 19 na ovo zanimljivo predstavljanje knjige Kazimira Katalinića. Hvala vam lijepa na pozornosti. Hrvatice i Hrvati, doviđenja.